Sve vas srdačno pozdravljam, svjesna poštivanja naše bogate baštine, tradicije koju trebamo očuvati. Sjelo tromeđe je zaista nešto posebno za sve nas koji godinama ovdje dolazimo, jer nas podsjeća na one vrijednosti koje su naši preci prenosili s koljena na koljeno. Danas, u ovom ubrzanom svijetu, u moderno doba, vrlo lako svi ovdje prisutni zaboravljamo te vrijednosti. Zato hvala vama svima koji učestvujete, koji dolazite i ljudima koji žive u Strmici, koji čuvaju tradiciju, kulturu, identitet i koji opstaju u ovim prostorima u teškim vremenima. Na nama koji se bavimo javnim politikama jeste da osiguravamo što više sredstava, da dajemo podršku ovim manifestacijama, programima i moram reći da sam sretna kada ovdje vidim na sjelu tromeđe od najstarijih do najmlađih naših generacija. Naše najmlađe generacije su one koje trebaju ovdje ostati, koje trebaju ovdje živjeti i zato zajedno trebamo graditi kvalitetniju i sigurniju budućnost. Sve vas skupa još jednom pozdravljam, želim vam svako dobro i da u iduće godine budemo u većem broju sa što većim brojem kulturno-umjetničkih društava i da živimo u miru. Svako dobro i živjeli!